Koja je razlika između sepse i meningitisa? Postoje velike razlike između sepse i meningitisa. Sepsa uključuje infekciju, tipično bakterijsku prirodu, koja je prisutna u cijelom krvotoku. U osnovi, pacijent sa sepsom biće će podvrgnut kontaminaciji krvi. Meningitis je uzrokovan bakterijskom ili virusnom infekcijom koja je upalila moždane ovojnice. Meninge se sastoje od zaštitnih obloga koje okružuju mozak i kičmenu moždinu. Oba stanja sepse i meningitisa su izuzetno ozbiljna i zahtijevaju hitnu medicinsku pomoć. Iako ova stanja imaju razlike koje uključuju mjesto infekcije, obje će tipično zahtijevati hospitalizaciju. To je zato što oba stanja uključuju mikrobe koji proizvode toksine i koji mogu biti smrtonosni ako pacijent ne dobije odgovarajuću njegu. Jedna od glavnih razlika između sepse i meningitisa je prisutnost groznice. U sepsu, groznica može ili ne mora biti prisutna. Pacijent s meningitisom uvijek ima groznicu. Oba ova stanja mogu uzrokovati jake zimice, mučninu i povraćanje meningitis će obično uvijek uzrokovati jaku glavobolju kod većine pacijenata. Pacijenti koji imaju potisnuti imunološki sustav mogu biti izloženi trovanju sepsom nakon što su pretrpjeli otvorenu ranu ili infekciju. To može uključivati pacijente koji pate od sindroma stečene imunodeficijencije, sindrom stečenog imunološkog nedostatka, ili pacijenta koji prima kemoterapiju ovaj odgovor je češć u slučaju sepse nego kod meningitisa. Još jedna velika razlika između sepse i meningitisa je u liječenju. Kod virusnog meningitisa, antibiotici nisu djelotvorni, pa se zbog toga bolest mora odvijati s pacijentom koji prima adekvatan odmor i unos tekućine. Izuzetak je bakterijski meningitis, koji se uvijek mora liječiti antibioticima. Bolesnici oboljeli od sepse uvijek će trebati liječenje antibioticima. Meningitis gotovo uvijek uzrokuje glavobolju i ukočenost vrata. Sepsa rijetko uzrokuje simptome ukočenog vrata, iako je vjerojatna glavobolja. Meningitis pacijenti mogu patiti od napadaja u uznapredovalim stadijima bolesti. Još jedna velika razlika između sepse i meningitisa je kako se diagnosticiraju jedini sigura način ispravnog diagnosticiranja slučaja spinalnog meningitisa je ispitivanje uzorka spinalne tekućine. To se postiže izvođenjem onoga što je poznato, kao kičma. Ekstrahirana iz kralježnične regije pacijenta, ova tekućina se ispituje pod snažnim laboratorijskim mikroskopom. Tehničari traže soje bakterija prisutnih u spinalnoj tekućini za koju se zna da uzrokuje meningitis u pokušaju diagnosticiranja sepse, međutim, spinalna kugla nije potrebna. Diagnoza sepse obično se provodi ispitivanjem uzorka krvi pacijenta. Bijele krvne stanice obično neće biti prisutne, a crvena krvna zrnca će pokazati degeneraciju. Kultura će se provoditi na krvi pacijenta da se vidi jesu li prisutni agenci koji uzrokuju bakterije, što ukazuje na sepsu. Dijagnoza može trajati od 2 do 5 dana.